Bog svi moji, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi fine pogačice sa čvarcima. Dizano tijesto, moja je specijalnost. Ako nešto volim raditi, onda su to dizana tijesta. A kada su još i čvarci u pitanju, joj, fantazija. Zato se nadam da ćete i vama ovaj recept svidjeti. Ako još do sad niste radili pogačice sa čvarcima, da ćete ih svakako napraviti tako što odgledate cijeli proces izrade. Nije tako teško, namirnica ima dosta, pogotovo za ovo dizerno tijesto, ali jednom kada skladate to miješanje tijesta, razvaljavanje, vidjet ćete da je stvar prilično jednostavna. Za dizerno tijesto od kojeg ćemo napraviti pogačice, idemo prvo pomiješati suhe namirnice. Inače, sve ove namirnice i sastojke ja ću vam napisati dolje u opisu videa, točne mjere, pa se svakako pogledajte prije nego što sami krenete raditi. Dizano tijesto ja uvijek najprije prvo pomiješam suhe sastojke, s obzirom da za ovaj recept koristim suhi kvasac, onda stavim odmah i njega. Ide naravno nešto šećera i nešto soli. Sve to skupa ovako promiješam, tako da se na neki način sve skupa spoji, da nam ne ostane kvasac onako samo na jednom mjestu. Dobro. I sada dodamo kiselo vrhnje. Kiselo vrhnje, inače ne stavljam u ostala dizana tijesta, recimo za kiflice, za kruh ili slično. E, ali u pogačicama sa čvarcima dizano tijesto učini to da one budu još onako spužvastije i mekše. Probajte i vidjet ćete da sam u pravu. Znači, kiselo vrhnje. Dodamo ulje, koristim suncokretovo ulje. Mlijeko zagrijano. I sada ovo sve skupa možete rukom umjesiti, a možete lijepo staviti u kuhinski stroj, uključiti ga tako da se sve skupa zajedno poveže i tek onda idemo s tijestom na radnu površinu. Sada kada se tijesto lijepo spojilo u kuhinskom stroju, idemo ga izvaditi na radnu površinu. Znači, prije toga je pokupiti sve ovo sa ove metlice. Znači, radnu površinu dobro pobrašniti. Ovo tijesto koje smo sad umjesili dosta je onako mekano i ljepljivo. Pa se pripremite dosta brašna za posipavanje, jednostavno kako biste lakše umjesili ovo sve skupa. Tako. I sada nastavimo, znači, rukama mjesiti tijesto dok ne postane onako potpuno glatko, mekano i podatno. Znači, svaki put ako osjetite da vam se tijesto lijepi ili za dlanove ili za radnu površinu, uzmite malo brašna, posipajte i nastavite ovaj rad. Znači, sa miješanjem biste trebali biti gotovi za nekakvih 3 do 4 minute. I sada kada smo tijesto dobro izmijesili, kako ostalo puno glatko, idemo ga odmah razvaljati. Znači, posipajte si dobro radnu površinu, posipajte i tijesto sa malo brašna kako se ne bi lijepilo. I prvo ga ovako rukama razvucite, znači pa što tanje možete, jednostavno lakše ćemo ga razvaljati. Tako. To. I nastavimo razvaljavati sa valjkom. Tijesto bi bilo dobro razvaljati na nekakvu debljinu od 1 cm. Znači cijelom površinom da bude otprilike jednake debljine. Sada kada smo tijesto razvaljali, idemo pripremiti čvarke. Znači, za ovaj recept ja najčešće koristim od 200 do 300 grama čvaraka. Zavisi koliko imam, ako stavite više čvaraka, okus pogačice će biti onako puniji i bogatiji. A ako stavite manje čvaraka, ispast će one isto ok, ali manje će se ti čvarci osjetiti unutra. Čvarke treba samljeti ili na mašinicu za meso, ili na nekakav ribež, ili ih jednostavno sitno nasickati ako nemate ni jednu ni drugu mogućnost. U biti, što su oni tanji i što više posjećaju na ovako nekakvu pastu, to će se ljepše oni uklopiti u ovim pogačicama i ljepše će se one onako listati. Čvarke valja dobro začiniti. Čvarke su inače delicija slana sama po sebi, pa ne treba dodavati sol, ali dobro je u ovaj nadjev staviti malo papra, znači žličicu do žličicu i pol papra. I ono što je moj trik je mala žličica crvene začinske paprike u ovaj nadjev. Možete koristiti i ljutu začinsku papriku ako radite ove pogačice za nekoga ko voli ljuta jela. Znači, otprilike pola male žličice crvene začinske paprike. I sve skupa dobro izmiješati.
Sa nadevom od čvaraka moramo sada premazati cijelu površinu ovog razvaljanog tijesta. Znači, ove čvarke stavljate sad ovako u nekakvim malim hrpicama. Ako su vam čvarci onako više rasipani, znači ako su suhi, onda ćete to jednostavno moći i posipati rukom. A ako nisu, onda ćemo, evo, snaći se ovako. I sada ćemo ih na neki način razmazati. Dobro, znači čvarke ovako razmažemo, nema veze što čvartice da nisu po cijeloj površini, zato što ćemo ovo tijesto sada preklapati. Znači, uzimamo prvo ovu stranu i preklopimo otprilike do sredine. Stisnemo malo rukama. Pa uzmemo ovu stranu pa preklopimo do ove. Znači, tako. Pa sada uzmemo s ove strane i uzmemo s ove strane. Tako. Još malo brašna, posipamo radnu površinu. I sada idemo razvaljati ovo tijesto. Znači, slobodno ga istiskajte rukama. I evo sad vidite, znači, kako razvaljavamo ovo tijesto da se čvarci ovako lijepo naziru u slojevima ispod. Tako. I ovaj put razvaljavamo na debljinu od nekakvog jednog centimetra, otprilike cijelom površinom, znači da bude onako podjednako. I sada kada smo razvaljali, idemo ga opet preklopiti. Znači na isti način kao malo prije. Sa ove strane. Tako, samo što ćemo sada preklopiti potpuno, znači ovaj dio preko ovoga. Tako. Stisnuti rukama. Pa uzeti ovu stranu, preklopiti je do sredine. Gornju stranu jednostavno prebaciti. Tako. I evo ga. Sada smo dobili onako jednu veliku hrpu kuglu tijesta koju ćemo mi sada ostaviti da ovako počiva. Prvo ću pobrašniti radnu površinu. Tako. Okrenut ću je na suprotnu stranu. To. I lijepo pokriti sa čistim kuhinskim ubrusom. Tako. I to je to. Sljedeći pola sata smo mirni, moramo čekati da se ovo tijesto lijepo digne. Znači, dok ovo radimo, moramo imati toplu prostoriju. Znači, ovo tijesto ne diže se na onaj klasičan način kao i inače dizala tijesta za kiflice i klipiće. Pa ga neću stavljati u pečnicu onako na nisku temperaturu da se zagrije, neću ga premiješati negdje do radijatora ili slično na balkon na sunce, nego ću ga ostaviti u toplom prostoru da se digne ovako lijepo samo od sebe. A onda idemo dalje. Vidimo se. Da vidimo što se dogodilo sa tijestom nakon tih pola sata stajanja pod krpom. Ta-da! Jako se lijepo diglo. Tijesto sada idemo razvaljati, da vidimo da li se zalijepilo, nije, ali svejedno ćemo mi to malo pobrašniti od ispod, da se ne bi slučajno zalijepilo dok ga razvaljavamo. Tijesto ću sada za početak pritisnuti dlanovima, da ga rastanjim koliko mogu. Jako je lijepo nabubrilo, točno osjećam onako pod prstima te mjehuriće zraka između svih ovih slojeva. Malo još brašna gore. I idemo sa valjkom razvaljati. Znači, ovo tijesto razvaljavajte finim polaganim pokretima, znači ne pre naglo i ne pre jako tiskati, nego malo po malo. Tijesto ćemo razvaljati na debljinu od 2 cm ovaj put. Znači, ovo nam je zadnje razvaljavanje tijesta. Sada nam treba jedan zupčasti nož jer sa njim ćemo najlakše napraviti mrežicu od gore. Znači, zarezivat ćemo ovako sa, kako bih rekla, lagano i labavo držati nož, znači ne zarezivati duboko, nego samo površinski tijesto. Znači, ovako, lagani potezi. Ovo radimo iz razloga kako bismo dobili onako jednu lijepu i dekorativnu mrežicu koja je baš onako karakteristična i specifična za pogačice sa čvarcima.
I sada još zarezivati s nožem ovako dijagonalno, kako bismo dobili evo nekakve rombiće od gore. Znači možete napraviti i običnu mrežu, a možemo i ovako. Znači s obzirom da se ovi komadići tijesta koje smo zarezali sad ovako lagano odvajaju, povlačit ćemo ove dijagonalne linije na izmjence, znači iz jednog pa iz drugog smjera, kako bi dobili na neki način te ravnomjerne onako šare. Pa se sada kada smo napravili cijelu mrežu, idemo izrezati naše pogačice. Pogačice možete rezati u okrugle oblike, znači uz pomoć nekog okruglog kalupa, kao recimo za krafne ili sa nekakvom čašom, ili ih možete izrezati lijepo na kvadratiće, znači kako god hoćete. Dugo vremena sam znala izrezivati sa čašom, jer nekako mi je specifično za pogačice sa čvarcima da budu onako okrugle. Ali u tom slučaju uvijek vam ostane onako tijesta od izrezivanja tih krugova, koje onda morate opet premijesiti i to onda ne ispadne više tako dobro. Zato u zadnje vrijeme najčešće režem na kvadratiće. Može se naravno ovo narezati sa jako oštrim nožem, ali puno lakše i puno ćete ljepše rezove dobiti ako to radite evo sa ovakvim rezačem za picu, jer on cijelom dužinom prođe znači ravnomjerno kroz sve ove slojeve. Naravno, veličinu svojih kvadratića prilagodite sami, to oni mogu biti puno manji, mogu biti duguljasti, znači sami odlučite. Bitno je samo da ih lijepo izrežemo. Ovako izrezane pogačice prebacit ćemo sada u lim za pečenje u kojem će se one i peći. Lim je dobro obložiti papirom za pečenje, onda ga ne morate dodatno mastiti. Znači, slažemo ih u razmacima zato što će se pogačice pečenjem lijepo dignuti. Pa kako se ne bi zalijepile jedna za drugu, dobro je da između njih bude evo, otprilike barem centimetar razmaka između svake. Evo možete vidjeti već sada kako se lijepo ovo tijesto razlistalo. Pogačice već sad imaju formu pogačice, znači svi ovi slojevi od onog preklapanja već sad se lijepo vide. A zamislite samo kako će biti dobro kad se ispeče. Kada sve pogačice ovako složimo, blizu smo kraja. Evo, obećavam, ono što sada moramo je ostaviti pogačice da još ovako lijepo narezane odstoje 15-20 minuta. I zato ćemo ih pokriti lijepo opet sa čistim kuhinskim ugrusima i pustiti ih da se one još onako malo dignu i tada će se još bolje razlistati nakon pečenja. Pogačice ćemo prije pečenja još premazati sa kombinacijom jednog cijelog jajeta i malo kiselog vrhnja. Možete ih premazati i samo sa razmučenim jajetom, ali evo, ako se doda i jedna žličica mala kiselog vrhnja, onda će dobiti još onako jedan poseban sjaj. Znači može i jedno i drugo. Prije pečenja svakako se sjetite upaliti pečnicu da se grije na 180 stupnjeva, jer puno će se ljepše pogačice ispeći ako pečnica već bude unaprijed zagrijana. Ja uvijek od ove količine brašna i od ovih sastojaka dobijem, evo kako vidite i sami, dva puna lima pogačica. I sad s obzirom da imam pečnicu na vrući zrak sa ventilatorom, obično ih pečem u isto vrijeme i ako na takav način pečete i vi, onda ipak malo smanjite temperaturu na nekakvih 160 stupnjeva, jer ventilator ipak malo jače zapeče. Znači malkice manja temperatura. Pogačice sada idu u pečnicu i peku se 20 do 25 minuta. I evo ga, naše su se pogačice sa čvarcima ispekle. Lijepo su porumenile, lijepo su se digle i ono što sad moramo je odmah navaliti na njih. Meni osobno pogačice sa čvarcima najbolje su dok su ovako friške i tople, iako znalo se dogoditi da nam ostane koji komad, pa to pojedemo idući dan za doručak. Nadam se da vam se ovaj recept svidio, da ćete ga probati što prije, jer stvarno bi bilo šteta da ne probate ovakve domaće pogačice sa čvarcima. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal, budite s nama i neki sljedeći put i naravno, dobar tek svima. Vidimo se! Mm.